da u politici neće biti natječaj za ljepotu i tome slično, nego za pamet i nacionalnu odgovornost i dozvoliti poštenje. A kako je živio, tako je umro, kao rijetko pošten političar. Vlast se i može izgubiti, ali obraz se ne smije izgubiti. Znao je reći nekada je protiv sebe imao sve ili većinu njih. Prvo Milošević u 1990. kada se povukao s hrvatskim komunistima iz Beograda i rekao zbogom Jugoslaviji. Hrvatska je lijepa naša za sve one koji u njoj žive. Na čelu... svima koji su te cijenili i istinski voljeli. Nedostaješ i Republici Hrvatskoj. Nikada nisi poduzeo nijedan korak, pokrenuo niti jedan postupak, a da nisi dva put promislio i o dugoročnim i o kratkoročnim posljedicama. A to nam nedostaje. Staloženost, strpljivost i poštovanje koje si iskazao prema svakom sugovorniku nam nedostaje. Uz tvoje poštenje i dosljednost nedostaju tvoja snaga, mudrost i hrabrost u čuvanju vlastitog obraza i digniteta stranke. Dragi moj Ivice, nedostaješ jako. Tvoja Dijana. Molim vas da svi minutom šutnje odamo počast Ivici Račana.